Cihan'ını sızlamıyor mu? Cihan'ın beni ne kadar sevdiğini biliyorsun, yapma. Cihan duyarsa felaketimiz olacak. Siz en iyi bilmiyor musunuz benim neler yaşadığımı, siz bilmiyor musunuz? I dobrodošli u novi video. Ako ste prvi put ovdje, lajkajte i pretplatite se. Da budem iskrena, ovaj trailer me potpuno slomio. Kada pogledamo komentare i tragove koje nam trailer ostavlja, vrlo je jasno da nas čeka epizoda puna haosa. Pucnjava u Alju najvjerovatnije nije stvarnost, već Džihanova noćna mora. Nema smisla da Alja u tom stanju viče na Borana i govori o Sadakat. Džihanov strah od gubitka u posljednje vrijeme je ogroman. Vrlo je moguće da je zaspao u vili i sanjao najgori mogući scenario. Alju kako gubi. Njegovo vikanje Aljinog imena je čisti odraz tog straha. Prema spoilerima, epizoda počinje scenom s helikopterom, dok Boran koji je plan bijega i pokušava oteti Alju i Deniza, sve se okreće na glavački. Ako je pucnjava stvarna, postoji samo dva imena, Sadakat i Boran. Sadakat već prijeti Alji preko njenog sina. Pritisak je jasan, ili život s Džihanom ili gubitak djeteta. Boranina pasivnost dodatno budi sumnju. Ako je neko naredio pucanj, to su ili Boranovi ljudi ili mračan potez Sadakat. Jalčin, Nare i Šahin. Ovaj trokut djeluje potpuno nepotrebno. Njihova sreća trajala je samo 2 dana. Sada imamo problem s doktorom i raspad Jalčinovog svijeta. Na frontu Demira i Zerin situacija je još mračnija. Vrlo je moguće da Demir kaže Zerin, ako ne ostaneš sa mnom, nikada nećeš vidjeti svoje dijete. Zerin sada zna da joj je beba živa, ali prijetnja je jača nego ikada. Ukratko, Alja neće umrijeti, ali ako se ispostavi da je pucnjava stvarna, čeka nas dug i bolan proces. Ako je sve samo san, vidjet ćemo Džihana koji više ne šuti i koji se konačno suočava s Boranom i sa Sadakat. Jedno je sigurno, bez Džihana i Alije ova serija nema smisla. Vidimo se u narednom analitičkom videu. Doviđenja!